ime Gospodina Isusa Krista, svjetlo i mir. Bogu hvala. Zahvaljujemo ti, Gospodine, Bože svemoguće, koji u Kristu uskrslom se obnavljaš, a po Duhu Svetome posvećuješ za dan koji je minuo i za sva dobra koja smo od tebe primili. Tvoj je dan i tvoja je noć. Ti si stvorio mjesec i sunce i svakolika stvorenja. U tebi je jedinom izvor životni i tvojom svjetlošću mi svjetlost vidimo. Ti si nas krštenjem i svetim pomazanjem na novo rodio, da budemo svjetlo svijeta, kraljevstvo svećenstvo, puk tvoj sveti i baštenici vječnog života. Tebi, Oče, prinosimo ovo svjetlo s večernjom pjesmom hvale, moliči tvoj blagoslov i smilovanje po Kristu našem Gospodinu, po kome te slavimo, hvalimo, štujemo u zajedništu Duha Svetoga, u vijeke vjekova. Amen. Isuse, puno svjetla tvojom svjetlošću mi svjetlost vidimo. Ti si svjetlo istinsko koje obasjava svako stvorenje po tobom. Prosvijeti nas svojom božanskom svjetlošću, o sliko nebeskoga Oca koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Bože,
upomoć mi pri teci. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Zalaska hvaljeno budi ime Gospodnje. Hvalite sluge Gospodnje, hvalite ime Gospodnje. Sunca do zalaska, hvaljeno bilo ime Gospodnje. Uzvišen je Gospodin nad sve narode, slava njegova nebesa nadvisuje. Ko je kao Gospodin Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju. Da ga posadi s prvacima, s prvacima svoga naroda.
Što da uzvratim Gospodinu za sve što mi je učinio? Uzet ću čašu spasenja i zazvat ću ime Gospodnje. Sam sebe, zato Bog njega preuzvisi za svagda. Isus Krist, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik. Ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati. Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin Isus, ponizi sam sebe, zato Bog njega preuzvisi za svagda. A Bog mira, koji po krvi vječnoga saveza od mrtvih izvede velikoga pastira ovaca, Gospodina našega Isusa, osposobio vas za svako dobro djelo da vršite volju njegovu, činio u nama što je njemu milo,
po Isusu Kristu, komu slava u vijeke vjekova. Amen. Cijenjeni gospodine župniče, dragi kapelane, dragi đakoni, dragi akoliti, dragi ministranti, drage sestre i braćo, dragi prijatelji. Kad vas čovjek gleda u crkvi Svetog Josipa ove večeri, onda prolaze kroz moje srce, kroz moju dušu mnoge lijepe uspomene, novu župu, na susrete s vama. Sjećam se prvog susreta s veličasnim Guštekom Solijem kada sam došao u župu 28. kolovoza 1999. godine. Veličasni Guštek mi je rekao: "Znaš, ne boj se ničega, mi ćemo zajedno lijepo raditi i tu je lijepo zajedništvo u našoj kući, ali puno ovisi o tebi. Da li ćeš nas ovako stare prihvatiti kakvi jesmo?" I kada sam rekao da pače, da to meni i radost i čast da budem s njim koji je proveo dugi niz, prvom cijeli vijek u župi Svetog Josipa, ali mi je skrenuo pozornost i na zajednicu časnih sestara, na časnu sestru Boromeju i druge. Za sestru Boromeju je rekao: "Znaš, ona ti je glavna u kući, budi dobar s njome i sve će ići lijepo naprijed." I to sam brzo osjetio nakon prvog susreta sa sestrom Boromejom, koja je bila svima nama zaista najbolja majka. I kada smo krenuli zajedno raditi ovdje, navještati riječ Božju, uvijek je veličasni Holi, kako smo ga zvali Guštek, rekao: "Znaš, meni ti je najbitnije da kateheza, da vjeronauk funkcionira i da se navješta riječ Božja i da ljude vodimo k Bogu. A zato su nam potrebne i dvorane i prostor." I to smo imali puno vrijeme, uređivali smo, redili smo onako kako smo najbolje znali. I baš u ovome vremenu u kojem se danas svi nalazimo, pomalo vrijeme zaborava Boga, a godina vjere u kojoj se nalazimo poput jednog grada na gori, i prema tom gradu nas poziva Papa Benedikt u miru. Razmišljanje o Bogu navede svima nama spontano, kada netko nije zadovoljan time da živi stiješnjen u osrednosti, nego postavlja nezaobilazno pitanje o smislu. Tko sam ja? Odakle dolazim i kamo zapravo idem? I kako mogu postići sreću za kojom žudim i svoj život pretvoriti zapravo u iskustvo dostojno življenja unatoč padovima, patnjama, ograničenjima koje su svojstvena stvorenjima na ovoj zemlji? Jedino odgovor na mnoga naša životna pitanja i novih par pitanja može dati Bog. Susret se događa u ovoj crkvi, ali priprema za taj susret s Isusom Kristom u Svetoj Eukaristiji događa se u dvoranama. I zato mi je drago da jedna dvorana nosi ime župnika Augustina Holija, druga dvorana naše dobre majke Terezije, to je sestra Boromeja, i treća dvorana blaženog Alojzija Stepinca. Upravo sad je 15 godina od proglašenja blaženog Alojzija Stepinca blaženim. I upravo u tim dvoranama trebao bi se dogoditi susret s Bogom. Ali nema susreta s Bogom, draga sestra i braćo, ako se mi ne počnemo malo više baviti i sobom. To može biti dobar i loš posao, ovisi o tome kako se to radi i s kojim svrhom to činimo. Jedna od temeljnih preporuka drevne mudrosti je ta: upoznaj sebe u svjetlu riječi Božje. Pa da bismo slijedili ono
što bismo trebali kasnije živjeti kada izađemo iz ovih dvorana, ove župne zajednice Svetog Josipa, iz ove crkve, treba onda ljubiti bližnjega svoga kao samoga sebe. A da bi se to dogodilo, moramo najprije poznati sebe i voljeti sebe u svjetlu riječi Božje. Stari Latini su bili vrlo pametni i uvijek su mudrost ljudsku i božansku znali sažeti u jednu kratku rečenicu: nihil volitum nisi precognitum. Ništa se ne može voljeti, a da se to prije ne upozna. Ne možemo zavoljeti Boga i ljubiti Boga ako ga nismo poznali, ako nam riječ Božja nije navještena. Dakle, da bismo mi kršćani mogli voljeti druge i pokazivati drugima put prema Isusu, moramo voljeti sebe. A da bi sebe zaista u svjetlu riječi Božje volio, moram sebe poznavati. Prekrasno je to sažeo opet u jednu prekrasnu kratku rečenicu hrvatski pjesnik i mistik, a to je Tin Ujević, kaže: tajanstvo stvari i života zebe, ne poznam ništa, a najmanje sebe. Zato neka ove dvorane koje se danas svečano otvaraju, koje će biti blagoslovljene, to znači da budu blagoslov za nas i da blago riječi Božje tu nekako crpimo, usluškujemo i da zato blago riječi Božje onda svjedočimo svojim životom. Raduje me, sestre i braćo, dragi prijatelji, da se to upravo događa u ovoj župi Svetog Josipa. Ne znam koliko vama poznato, ova župa Svetog Josipa je jedna od prvih i u karitativnom djelovanju. A zapravo temelje tom karitativnom djelovanju udario je naš župni Karitas Svetog Josipa. A isto jedan movens i pokretač tog Karitasa bila je sestra Boromeja. Oni koji ne znaju, ona svaki dan pripremala i kuhala toplu hranu za 30, 40, neki puta čak i 50 ljudi. I zato mi je drago da sestra Boromeja ostane i dalje živjeti u našim mislima, riječima i djelima. Neka ovo večer bude blagoslov i radost cijelove župnoj zajednici, a neka se u nebu raduje i Guštek i sestra Boromeja. Amen. Kako su sila djela Tvoja, Gospodine. Kako su sila djela Tvoja, Gospodine. Sve si mudro učinimo. Nemilo pogubiti, a vinograd iznajmiti drugim vinogradarima koje će mu davati urod u svoje vrijeme.
se smilova gladnome narodu i za nju čini čudesna djela i ljubav mu iskaza, spominjući se ti djela pobožnoga zamolimo, pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Gospodine, priznajemo, sva dobročinstva što i danas primismo, djelo su tvoje dobrote. Nek se tebi ne vrate besplodna, već nek plod donesu u dobrome srcu. Pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Svjetlo i spasenje svih naroda, čuvaj svjedoke koje si poslao po svem svijetu. Raspali u njima oganj svoga duha. Pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Daj da se svijet sve više suobličuje Kristu Gospodinu, vjeran tebi i tražeći tvoje kraljevstvo, nek odgovori spremno potrebama našeg vremena. Pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Liječniče duše i tijela, iscijeli bolesne, bliz budi umirućima, svojom dobrotom nas obaspi i ojačaj darom ljubavi svoje. Pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Pokojnike čija su imena upisana u knjizi života, pribroji blaženicima. Pokaži nam, Gospodine, ljubav svoju. Svemogući vječni Bože, bolji si nego što zaslužujemo i želimo. Budi nam milosrdan, otpusti grijehe koje se savjest plaši, a daruj ono što ne umijemo moliti. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Kad god se događa neko veliko djelo, potrebno je ponajprije zahvaliti onome koji je pokretač svega dobra, a to je dragi Bog. I zato smo željeli večerašnji obred blagoslova i otvorenja dvorana započeti hvalom Bogu, večernjom molitvom hvale, što moli crkva uzižući riječi psalama, zahvaljujući na svim milostima, na svom dobročinstvu. Bog je onaj koji je dobar i Bog je onaj koji nas potiče na dobro. I zato prva zahvala ide Gospodinu Bogu na daru vjere i na daru crkvenoga zajedništva. Kada ćete ući u dvoranu Augustina Polija, uz njegovu sliku stoji natpis preuzeti iz Ivanova evanđelja da svi budu jedno. Želja je i poticaj da upravo ove dvorane koje su blagoslovljene budu na poticaj svakome od nas, da izgrađujemo jedinstveno tijelo crkve koje je Krist Gospodin glava. Samo ako ćemo biti jedno i zbog jednoga, te će dvorane koje ćemo providjeti blagoslovom imati smisla i bit će za naš blagoslov. Zahvaljujem svakome onome koji je utkao bilo koji oblik svoga truda, vremena, mogućnosti, znanja, savjeta u dovršetak ovih dvorana. Zahvaljujem svima vama koji ste od početka ove građanske godine pa sve do posljednjeg dana svojim darovima pomagali izgradnju i dovršetak ovih dvorana. Hvala i na velikom i na malom daru. Hvala na molitvi koje ste upućivali Gospodinu. Bilo bi nemoguće u ovom vremenu izgovoriti sva imena. Ne bih htio izgovarati ni jedno ime da bih nekoga mogao preskočiti pa da se netko nađe uvrijeđen. Jednostavno, hvala svima. Prečasni Kuhtić je već spomenuo koji su nazivi dvorana. Ove tri novo uređene dvorane upućuju nas na tri bitne stvari. To je pouzdanje, služenje i navještanje. Prva dvorana, dvorana blaženog Alojzija Stepinca, utemeljitelja ove župe, upućuje nas na pouzdanje u Boga i u njegovu volju. Živjeći svoje biskupsko gesto, u tebe se, Gospodine, uzdam, živio je do kraja vjeran Isusu Kristu i crkvi. I zato nam stoji kao uzor i kao poticaj živjeti pouzdanje u Božju providnost. Kad ćete doći u tu dvoranu, u središtu ćete vidjeti crveno obojeni zid
koji upućuje na njegovu mučeničku smrt. U središtu toga zida je slika blaženog Alojzija, a okolo su u bijelim okvirima postavljene 4 slike iz povijesti naše župe, koje uključuju prvoga župnika Ivana Gašperta i blaženog Alojzija Stepinca u prigodi njegovog pastirskog pohoda našoj župi, kad je blagoslovio zemljište i gradilište ove crkve u kojoj se mi danas nalazimo. Tamo su i vama neka poznata lica iz povijesti župe. Važno je poštivati povijest. Ako želimo imati ispravan odnos prema budućnosti, moramo poštivati svoje korijene. I važno je poštivati povijest i tradiciju ove naše župe. Druga manja dvorana, obojena u svjetliju boju, upućuje nas na služenje, na časnu sestru Boromeju. Na zidu iznad klupa i stolaca koje označavaju naše župno zajedništvo nakon nedjeljnih misa, nalazi se njezina slika. Okolo su te slike 3 slike koje upućuju na povijesni hod časnih sestara Kćeri Milosrđa koje su djelovale u ovoj župi. I tamo ćete prepoznati neka vama draga lica iz vašega djetinjstva, možda koju časnu sestru koja vam je predavala vjeronauk dok ste bili mali i koja vas je upućivala u otajstva ljubavi prema Isusu, najboljem prijatelju. Danas dvorana upućuje na služenje, što je već i rekao velečasni Kupić, na Caritas, na dijeljenje potrebnima, na služenje siromasima, na prepoznavanje potrebnih, ne samo materijalne potrebe, nego i duhovne potrebe, da znademo tješiti i voditi k Isusu. I upravo ovo vođenje k Isusu upućuje nas na najveću dvoranu, dvoranu Augustina Polija. Ona nas upućuje na navještaj, jer to je mjesto u kome će se navještati Božja riječ, gdje će se tumačiti Božja riječ, gdje će se tumačiti od tajstva naše vjere, na katehezama, na vjeronauku. Tamo ćemo učiti kakvi trebamo biti kršćani, tamo ćemo učiti o Bogu koga ćemo navještati drugima. To je mjesto i mjesto susreta u Euharistiji. To je mjesto susreta u kojem nas Bog pohađa o svojoj riječi u našem crkvenom zajedništvu. Još nije dovršen zid gdje će biti stavljene znakovi i simboli svih zajednica koje se okupljaju u našoj župi, ujedinjene pod gestom da svi budu jedno. 2 su slike Augustina Polija i sestre Boromeje, onako kako je zabilježilo jedno oko koje je odraslo u ovoj župi. Možda nije baš vješto u crtežu i u potezima olovke, ali je vješto u izrazu ljubavi, kako je ona zapamtila ta dva lika, i župnika i časne sestre. I zbog toga je vrijedno. Da ne duljem, još jednom hvala svima i hvala veličasnom Kuktiću, župniku, što je došao i predvodio ovu svečanu večernju hvalu i prinos svjetla Gospodinu. Nakon ovog susreta u crkvi uputit ćemo se u dvorane, gdje ćemo moliti Boži blagoslov na nas, na našu župu i na ove dvorane, a nakon toga bit će program na koji vas pozivam da ostanete uz zakusku koja je bogato pripremljena, ima za sve, ostanite, to moramo sve potrošiti da nam ne bi ostalo. Ništa nam drugo ne preostaje nego svečano, punim srcem, sa zahvalnošću izreći hvalu Bogu.
naše imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju, Gospodin s vama i s duhom tvojim. Blagoslovim slavlje, ove se župne prostorije predaju na uporabu. One upućuju na uloge župne zajednice. Molimo da posluže što delotvornijem ostvarenju njezina poslanja, evangelizaciji i molitvi, bratskom služenju i zajedništvu. Okupljeni pred Bogom kao zajednica vjernika i otkupljeni pomolimo se za sve kojima će služiti ove prostorije. Za našu župnu zajednicu, da u ovim prostorijama nalaze ozračje vjere, ljubavi, zajedništva i radosti, molimo te. Gospodine, sliši nas. Za sve koji će u ove prostorije ulaziti i iz njih izlaziti, da budu otvoreni i osjetljivi za potrebe braće ljudi, molimo te. Gospodine, sliši nas. Za sve koji su u traženju i u sumnji, za siromašne i potrebite, za mlade i stare, za pripadnike svih zvanja i staleža, da ovdje dožive ohrabrenje i radost, produbljenje vjere i kršćansko bratstvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za crkvu u našoj hrvatskoj domovini i na cijelom svijetu, da ljudima i narodima bude svjetlo na svjetioniku i grad na gori, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Hrub naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Pomolimo se, Bože naš nebeski Oče, po krštenju si nas predužio svome Sinu Isusu Kristu i učinio članovima crkve. Daj da u školi Tvoga Sina rastemo u zajedništvu vjere, nade i ljubavi. Blagoslovi ove prostorije župe svetog Josipa i učini da budu susretište i promicalište nesebičnog zalaganja na korist svih ljudi. Pomozi nam da u svim životnim prilikama nosimo obnoviteljsku snagu Tvoga duha i u svojoj ljubavi okupi sve ljude u jednu obitelj. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Ti nam stade na žalu.
Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostanimo u radosti i ljubavi Božjoj. Završio bih riječima, tri samo riječi, što bi rekli stari Latinci, neka ova župa živi, raste i cvjeta. Vivat, kreskat, et gloria. Svima lijepu ugodnu riječu.